Još su se jednom Perkovčani pokazali kao sjajni domaćini smotre folklornih pjevačkih skupina Brodsko-posavske županije. Svaka od njih 19 pokazala je kako je tradicija a kapela pjevanja u Slavoniji još itekako živa. Prekrasan program, puna dvorana, jako, jako lijepo pjevanje. I ovoga puta smo se osvjedočili koliko je korisno bilo krenuti sa ovim programom. Vidjeli smo kako se pjevalo lijepo, koliko je to bilo bolje i kvalitetnije od onih prvih godina kad smo to krenuli prije 23 godine uvodeći ovaj program u redovne programe Brodskog kola. Posebno smo zadovoljni, ove godine smo primijetili i zamijetili puno autorskih pjesama. To je za pohvalu i upravo nam je to bio jedan od primarnih ciljeva. A u starim Perkovcima pjeva se, kažu, otkad je svijeta i vijeka. Perkovcima se pjeva otkad je svijeta i vijeka. Moram reći kako smo prije 3 godine na naše veliko zadovoljstvo i na prijedlog vodstva folklornog ansambla Broda, koji je organizator Brodskog kola, prihvatili organizaciju ove manifestacije. Tada smo se istini za volju dogovorili da će to biti 2 godine, ali ja sam nekako znao i bio siguran u to da kada je rakuta dođe ova smotra u Perkovce, da će jako teško otići iz Perkovaca. Mi Perkovčani smo poznati kao fantastični organizatori, to smo se dokazali nebrojno puta do sada, a vjerujem i na ove 2 smotre. Bečarci, svatovci, drumarci, pohladarci, deseterački su napjevi prepoznatljivi za Slavoniju i od zaborava ih čuvaju i prenose na buduće naraštaje. To je jedan od ciljeva ove smotre koja ima 23-godišnju tradiciju kao jedan od programa Brodskog kola, najstarije smotre izvornog folklora u Hrvata. Već po tradiciji nagrađeni su i najbolja počimalja i najbolji počimač pjevanja. To su ove godine Željka Đurić iz Vrbija i Franjo Milković iz Orijovca. Velika je stvarno mi čast i zadovoljstvo. Biti nisam to nikad ni očekivala da će se do toga desiti, da ću ja biti prva počimatelja. Ovo je nešto fenomenalno. Zahvala bi svojome kudu iz Vrbija, a posebno našem voditelju Zvonku Šantiću, koji me je zaista forsirao da mogu što više i jače pjevati i bolje. Pjevam 30 godina. Ako i malo više, malo po svatovi, malo ovako, a najviše u kudu. I sad, eto, ovo je kruna svega, jel? To je prva nagrada u životu. A prema odluci prosudbene komisije, 6 ponajboljih pjevačkih skupina bit će odabrane za regionalnu smotru Alaj pjevam i pjevati znadem, koja se održava u travnju u Slavonskom Brodu. Inače, do kraja ove godine preostaje još jedan program 54. Brodskog kola. To je državna smotra svirača na tambori Samici u Donjim Andrijevcima 8. prosinca.